maritime evolution, technique, technology. Sent Ištvan jedan je od 4 teških bojnih brodova s kojima se Austro-Ugarska monarhija upušta u europsku utrku u naoružanje. Ugarska, važan dio carstva, koristi se tom prigodom da se nametne kao industrijska sila. Dana 17. siječnja 1914. gotovo cjelokupno ugarsko visoko društvo nazočno je porinuću broda. Brod je nazvan po mađarskom svecu zaštitniku.
Dana 28. lipnja 1914. pucnjevi u Sarajevu odjeknuli su diljem svijeta. Ubijen je austrijski prijestolonasljednik. Prvi svjetski rat je neizbježan. Austrijska objava rata Srbiji iskra je koja će zapaliti Europu. Od svibnja 1915. Austrijsko carstvo mora se boriti na 3 bojištima. Jedna od njezinih neprijateljica je Italija, bivša saveznica koja je promijenila stranu. Car Karlo I potiče vojsku i mornaricu da konačno složno udare. Sent Ištvan sprema se za svoju prvu bitku. Očekivanja su velika. Prodor kroz Otranska vrata mogao bi pomaknuti jezičac na vagi u ratu protiv Italije. Na talijanskoj strani mas brodovi napuštaju luku radi noćne ophodnje. Kako bi uštedjeli gorivo, na pučinu ih vuku remorkeri. Te će noći Ricovi brodovi čekati u zasjedi između Silbe i Premude. Maschinen langsam voraus. Maschinen langsam voraus. Maschinen langsam voraus. U 4:20 Sent Ištvan šalje svoj prvi SOS poziv Tegethofu, tražeći da ga se tegli. No, akcija spašavanja pretvara se u katastrofu. U strahu od podmornica, Tegethof napušta područje napada i otvara paljbu. Njegova paljba pogađa prijateljske brodove. Sent Ištvan se sve više naginje, ali njegovi ložači ne odustaju. Čine sve što mogu kako bi kotlovi dalje gorjeli. Sve dok postoji pritisak pare te rade crpke i pomoćni motori, ima nade da bi se brod mogao nasukati kod Molata.
torpeda su pogodila u najosjetljiviji dio broda, a to su kotlovnice, kotlovni prostor koji je veliki i prazan. Torpeda koja su bila regulirana na dubinu od 2 metra pogodila su točno u donji rub oklopnog pojasa. I kako je oklopni pojas bio dovoljne debljine da izdrži snagu i žestinu eksplozije, tako onaj donji dio ispod njega nije uspio, jer je puno tanji, nije uspio izdržati eksploziju i raskinuo se, i upravo na tom mjestu između oklopnog pojasa i donjeg ruba broda je voda prodrla u unutrašnjost. 3 sata poslije borba je gotova. U 6 sati i 5 minuta St. Ištvan se prevrnuo. Ricovi i Maz brodovi vraćaju se u Anconu. 10. lipnja, dan kad je St. Ištvan potopljen, proglašen je praznikom talijanske mornarice. Austrijska Jadranska flota izgubila je svoj najmoderniji bojni brod na njegovoj prvoj borbenoj plovidbi.